Sumnja se na koruptivna dijela primanja i davanja mita, te pogodovanje oko zapošljavanja pod ko zna koji put i razlog je to bio za akciju PNUSKOK-a i policije. Ovo je sve rezultiralo novim uhićenjima. Sada u gradu Požegi tamošnju javnost nije to toliko začudilo da je na udaru opet bivši HDZ-ov gradonačelnik Darko Puljašić, koliko uhićenje suca Županijskog suda u Slavonskom Brodu Predraga Draganića. Više o pozadini posljednjih uhićenja u Slavoniji zna kolega Marko Marinić, glavni urednik portala Krona, kojeg pozdravljam putem Skype-a. Gospodine Marinić, jeste li iznenađeni najnovijom akcijom USKOK-a u Požegi i činjenicom da je na udaru sudac Dragičević? Dobar dan vama, Petre, i gledateljima Hrvatske televizije. Pa, iznenađeni nismo s obzirom na sve dokaze koje je prije godinu dana i tijekom godinu dana portal Krona predočavao javnosti. Ugodno smo iznenađeni što se to dogodilo. Dakle, evo, godinu i pol dana ovoga mi smo dokumentirano prikazali da sudac Dragičević ne radi u skladu sa zakonom, odnosno da krši zakone, međutim nije bilo nikakve reakcije. Sada, evo, hvala Bogu, to se dogodilo. Tako da smo mi stavili naslov jučer, je li napokon dolijao, jel? Je li točno da je svojedobno upravo sudac Dragičević bio jedini kandidat za predsjednika Županijskog suda u Slavonskom Brodu, ali ipak DSV nije ga imenovao? Jeste li saznali što je bio razlog tome? Pa, mi pretpostavljamo da je razlog upravo portal Krona. Naime, da, on je bio jedini kandidat prije jednu godinu i pol do dvije godine dana, ne znam sad točno. Po mojim informacijama koje imamo, kao jedini kandidat, već je jedino njegovo društvo otvorilo šampanjac i slavilo novog predsjednika Županijskog suda. Međutim, toga dana svi koji su bili na DSV-u su prošli osim njega. Zašto kažem, mislim da je to zasluga Krona portala, jer smo, osim što smo obavještavali javnost, sve dokumentaciju s kojom raspolažemo slali na Vrhovni sud, na Ustavni sud, na DSV, u saborski odbor i tako dalje. Čak i svjesni, recimo, da to nije nadležnost Vrhovnog suda i izbor, ali smo htjeli izvršiti pritisak i fokusirati one koje odlučuju DSV o njemu, da ipak malo ovoga vide o kakvoj se osobi radi i na koji način on obavlja svoju dužnost, a kažem, iz dokumentacije koje mi raspolažemo, to je radio nezakonito. Dakle, često ste pisali upravo o sucu Dragičeviću i koliko je točno da ste o svemu obavještavali i USKOK. Jeste li kad dobili odgovor USKOK-a na vaše pisane zahtjeve ili otvorene sumnje? Nažalost, ne. Dakle, prije godinu dana mi smo u USKOK-u podnijeli kaznenu prijavu protiv petorice suca Dragičevića i još dvoje sudaca iz Požeg, odnosno Županijskog suda u Slavonskom Brodu, protiv odvjetnika Čede Prodanovića i jednog novinara koji je preminuo, pa ću ga ostaviti. Dakle, USKOK nije odgovorio ništa. Mi smo slali nakon godinu dana upit, pozvali smo se na zakon o pristupu informacija, onda su na oni iz USKOK-a odgovorili naširoko kako nemamo pravo na po zakonu o pristupu informacije, uglavnom izbirokratizirali su cijelu priču, tako da mi nismo saznali što je sa predmetom. Međutim, iz i ovog jučer uhićenja, mislim da je i ta naša kaznena prijava pripomogla njihovoj akciji. Da. Što se tiče bivšeg gradonačelnika Puljašića, on se i ranije teretio za djela koje mu se stavljaju ili su mu se stavila na teret i to na lokalnoj razini, dakle u gradu Požegi. Sve ono što nije bilo u skladu sa zakonom. Možete li pojasniti o čemu je riječ i je li ovo zapravo, neću reći logičan nastavak, ali možda sukus tog svega? Pa dobro, što se tiče bivšeg gradonačelnika Darka Puljašića, ja stječem dojam i ono što imamo, što smo istraživali, što smo uspjeli spoznati, dakle, kod njega nije bilo koristoljublja u njegovim nezakonitim djelima.
Međutim, ovoga evidentno je da je kršio zakon. Što je Darka Puljašića motiviralo? Mislim da je on u politici vrlo naglo i uspješno poletio. Dakle, postao je gradonačelnik, postao je zastupnik u Hrvatskom saboru i nije se uspio nositi sa tim. Dakle, tu je dosta ovoga egzistirala kod njega jedna arogancija, bahatost i ono, meni ne može niko ništa. Međutim, evo, naletio pod nacima navoda na jednu visprenu vijećnicu u gradskom vijeću, Tamaru Puač, direktora Josipa Viteza, koji nije htio postupati po njegovom nalogu, a on je na snimci koji je izašlo u javnost ovoga bio tako dosta ni podištavao Andreja Plenkovića, tako da mislim da ga je snašla sudbina kako ga je snašla. A dobro, ako je točno što govorite, a dobar dio toga poznat je... Sa Dragičevića je koristio ga i o tome smo isto izvijestili javnost. Ali postavlja se ovdje logično pitanje, zašto politika, budemo konkretni, stranka nisu ranije reagirali i inzistirali možda na ostavci gospodina Puljašića, ako se znalo i ovo o čemu vi sad govorite? Petre, gledajte, znali su mnogi. Dakle, u jednom momentu sporna snimka koja inkriminira gospodina Puljašića bila je javna tajna. Dakle, svi su o njoj šaputali. Dakle, sigurno je snimku imao Željko Glavić, koji u to vrijeme bio predsjednik županijske organizacije HDZ-a i by the way, treba istaći da je njegov sin radi u državnom odvjetništvu. Sigurno je da je za snimku znala policija. Sigurno je da je za snimku znao Drago Hedl, novinar koji radi na portalu Telegram. Ali sigurno je i to da je niko nije objavio i ništa govorio, dok Ivan Pančić 24 sata nije pokrenuo lavinu, onda su se uključili svi i onda je išlo sve kako je išlo. Evo. Dakle, da, koliko po vama uopće javnost zna za neke lokalne pravosudne ili pravne probleme koji evo nerijetko eksplodiraju u javnosti pa se tome svi čudimo? Jesu li za to po vama krivi i dobar dio mainstream medija? Apsolutno da. Međutim, mediji i objave, ali činjenica je dakle, da institucije koje trebaju reagirati, a to su policija, DORH, USKOK, često ne reagiraju. Zašto je tomu tako? Mislim da je ovo se ne tiče samo Požege, Požeško-slavonske županije, Slavonije, nego je to i hrvatski problem. Naime, mi smo pisali saborskom odboru za pravosuđe i upitali se da li predsjednik općinskog suda u Požegi, gospodin Ronko, sin od zastupnika, bivšeg zastupnika Ronka, radi po zakonu. Saborski odbor je naložio ministarstvu pravosuđa, zatražio da pravosudna inspekcija provjeri i gospodina ministra Malenicu obvezao da izvijesti naš portal. Evo i tome je prošlo isto skoro do godinu dana i ništa se ne događa. Dakle, ministarstvo pravosuđa očito imam osjećaj da nije zainteresirano da napravi red u po meni najproblematičnijem resoru u hrvatskom društvu, a to je pravosuđa. Evo, možemo i zaključiti prema kraju. Zašto vas ovo pitam? Evo, recimo u Zagrebu ima portal koji drži također kolega bloger, novinar, koji na svojim stranicama svakodnevno piše, ali i dokumentira brojne teme kako funkcionira aktualna gradska vlast u Zagrebu. Naravno, to nitko ne objavljuje, niti je to povod da se utvrdi uopće je li to istina ili ne, dakle od institucija koje bi to trebale pratiti. Pa gledajte, nažalost, u našim medijima, pogotovo u mainstream medijima, ali i u lokalnim medijima, vlada načelo ovoga čiji si, jel? I pitanje kako onda institucije, kako se objavljuje neka istina, ne objavljuje i kako institucije reagiraju na to. Ja se sjećam jednog odličnog primjera, ako možda i vi pamtite, Ivica Marijačić, urednik Hrvatskog tjednika, objavio je priču o Hipobanci i Sanaderu. Međutim, kako je on ima etiketu nekog obskurnog tjednika, nitko nije reagirao na to. Kada je 2-3 godine ili više godina o tome isto štivu pisao Jutarnji list, tada kreće afere i
uhićenja Sanadera i tako dalje. Prema tome, zbog ovih silnih nepravdi, nelogičnosti, neprocesuiranja kriminala, mislim da sudjeluju svi, i pravosuđe, i mediji, i građani koji su često indolentni prema svemu. Dakle, neki mediji pišu, mi smo pisali i o gospodinu Grgiću iz Nove Gradiške, objavljivali dokumente, naše pravosuđe nije reagiralo. Reagirala je gospođa Laura Kovačević, glavna državna odvjetnica iz Europske unije. Eto, hvala vam na ovom uključenju. Pratit ćete, pretpostavljam, i vi daljnji razvoj događaja. Danas svi oni uhićeni su, mislim, pred županijskim sucem, pa ćemo vidjeti hoće li biti određena, dakle, jednomjesečni pritvor. Hvala vam za sada. Hvala vama.